Poštovani predstavnici medija, zahvaljujemo vam danas na vašem interesu i dolasku. Klub Socijaldemokrati u ovom tjednu, u završnom tjednu pred ljetnu stanku Hrvatskoga sabora koristi priliku da nakon formiranja stranke koje smo održali u subotu predstavimo i sve ono za što se mi zalažemo i na koji način planiramo djelovati. Dakle, mi na neki način već kroz naš rad do sada u parlamentu smo najavili drugačiju politiku, politiku koja će biti konstruktivna, politiku koja će nuditi rješenja i koja će tražiti rješenja za bolji život građana u Republici Hrvatskoj. Na samom početku rekli smo da se nećemo baviti politikanstvom, da se nećemo baviti prepucavanjem, već da ćemo se baviti konkretnim vizijama i rješenjima. Stoga danas na neki način upravo ovim našim obraćanjem vama želimo ponuditi i otvoriti jednu konstruktivnu raspravu koja bi mogla eto tako biti paralelna sa idejom rasprave koju smo vodili na razini Europske unije kao konferenciju o budućnosti Europe. Dakle, naša je politička teza i naše političko stajalište da bismo u Republici Hrvatskoj nakon 30 godina samostalnosti, nakon ostvarenih svih državotvornih ciljeva, nakon stvaranja države, nakon ispunjenja vanjskopolitičkih ciljeva, članstva Europske unije, NATO saveza, pred nama je gotovo ulazak u Schengen i eurozonu. Dakle, sve smo ostvarili, smatramo da je trenutak da počnemo razgovarati o stvaranju boljeg društva i to po uzoru upravo na konferenciju o budućnosti Europe koja je uključiva, koja podrazumijeva sve građane, koja otvara priču sa svim dionicima i zapravo ovim današnjim našim predstavljanjem otvaramo priču o konferenciji o budućnosti Hrvatske, koja naravno u svom segmentu ima i dio koji mora biti obuhvaćen Ustavom i zato će vam naš predsjednik stranke, potpredsjednik Hrvatskog sabora, kolega Davorko Vidović, predstaviti što mi vidimo kao reformu, potrebnu reformu Ustava u Republici Hrvatskoj. Evo, dame i gospodo, doista potaknuti ovim što je malo čas kolegica spomenula, činjenicom da je u Hrvatskoj u nekoliko navrata postignut opći nacionalni konsenzus oko nekih ciljeva i da je upravo to konsenzualno određivanje i opredeljivanje za određene ciljeve bio i zalog uspjeha od činjenice da smo 90. godine konsenzualno odlučili da stvaramo državu, da smo konsenzualno odlučili da tu državu branimo, da smo konsenzualno 2000-ih odlučili da ju integriramo u euroatlantske integracije. Izvjesno je da taj konsenzus, da to suglasje predstavlja jedan, a možda i jedini mogući način da se formuliraju neki opći društveni ciljevi u zemlji koja osim ispunjenja ovih državotvornih ciljeva zapravo je ozbiljno podbacila u ostvarivanju svojih društvenih ciljeva. Društvo je ostalo na neki način po strani, Hrvatska je zemlja koja se suočava sa niskim životnim standardom ljudi, 800 tisuća naših sugrađana živi ispod ili na rubu granice siromaštva. Mi smo zemlja u kojoj u 30 godina je kumulativni rast bruto društvenog proizvoda nula, zapravo imamo slabašno gospodarstvo. Imamo zemlju u koja demografski propada, stari iseljava se, malo se ljudi rađa. Imamo zemlju u kojoj je toliko izražen gubitak socijalnog kapitala, primarno mislim na socijalno povjerenje prema institucijama u ovoj zemlji, prema pravosuđu, mislim na klijentelizam, mislim na korupciju kao ogroman problem, ali mislimo i na neefikasnu državu i neefikasnu javnu upravu. Sve su to razlozi zbog kojih bi bilo vrijedno početi razgovarati o tome kako postaviti ciljeve koji bi mogli biti okupljajući, inspirirajući za sve građane u ovoj zemlji, jer je očigledno da niti jedna politička stranka, niti jedna politička opcija ne može ponuditi rješenje koje bi moglo biti implementirano, rekao bih, u korist ili dobrobit naših sugrađana. Zato mi pokrećemo inicijativu
nacionalnog okruglog stola o ustavnoj reformi. Ustavna reforma je možda dobra prilika i predstavlja najvažniji segment rasprave hrvatskoj budućnosti. Svoje vremeno ju je prije nekoliko godina predlagao i bivši predsjednik Ivo Josipović, govoreći o možda uspostavi treće ili druge republike, kako su oni to onda komunicirali. Mi mislimo da su brojna pitanja na dnevnom redu, imali ste prilike vidjeti i ovih proteklih nekoliko tjedana i u Hrvatskom saboru, kako se parcijalno iz Hrvatskog ustava vade pojedina pitanja, a i opasnu tendenciju pokušaja trgovanja zapravo sa tim ustavnim inicijativama. Dakle, ako ti meni ovo, ja ću tebi ono, što nikako ne bi smjelo biti praksa kada je riječ o izmjeni, ja bih rekao, jedne od najvažnijih institucija koje se još uvijek vjeruje, oko koje se može okupljati hrvatsko društvo, to je Hrvatski ustav. Dakle, ono što bismo mi željeli je otvaranje jedne široke, stručne, javne rasprave o pitanjima ustavnih promjena i to temeljitih promjena Ustava Republike Hrvatske. Ono što Josipović nije uspio, možda je i razlog činjenica da je on ipak bio predstavnik jedne političke, da tako kažem, grupacije, bez obzira što je bila riječ o predsjedniku, što bi Hrvatski parlament, Hrvatski sabor, zapravo bio jedino pravo mjesto u kojem se takva rasprava treba odvijati, u kojem bi se temeljem ad hoc formirane radne skupine koje bi činili predstavnici svih političkih stranaka, i desnih, i lijevih, i centrističkih, išlo na pozivanje i vodećih stručnjaka, i Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti, svih sveučilišta i tako dalje, da se to pitanje ili ta pitanja koja mi mislimo treba otvoriti, otvore na jedan ozbiljan način. Nacionalni okrugli stol spominjem kao i sjećanje na razgovor u Češkoj koji je Havel pokrenuo početkom 90. kada su dogovarali budućnost Češke u to doba. Mislimo da bi cilj trebao biti postizanje maksimalnog suglasja o ciljevima i da bi to suglasje trebalo biti podloga za provođenje ozbiljnih reformi u ovoj zemlji. Što mislimo da bi trebalo biti sadržaj te rasprave? Prije svega, na početku možda Ustava gdje se govori o ljudskim pravima, akceptirati činjenicu da su se pojavila i četvrta generacija ljudskih prava. Pravo na zdravi okoliš, pravo na zdravlje. Dakle, to su neka prava koja bi trebalo biti sadržana u Ustavu kao najviše vrednote i najviša načela i ciljevi društvenog razvoja. Mislimo da nakon svih ovih godina konačno treba porazgovarati o teritorijalnom ustroju zemlje. Svi s vremena na vrijeme spominju 573, čini mi se, jedinice lokalne samouprave, govori se o njihovoj financijskoj neodrživosti. U Hrvatskoj postoje ozbiljne rasprave o tome u kojoj mjeri koliko decentralizirati zemlju, to znači i u financijskom smislu. Mi bismo također htjeli da predmetom te rasprave bude izborni sustav. Nismo sasvim sigurni da sadašnja izborna rješenja nude najbolju reprezentativnost građana. Imamo problem jer su političke stranke postale zapravo u velikoj mjeri kočničari te neposredne reprezentativnosti ili bolje reprezentativnosti u kojima se oko stranačkih vođa i njihovih uskih stranačkih elita zapravo regrutiraju ljudi koji nisu u najboljoj mjeri reprezenti onoga što građani doista misle i što trebaju. Imamo otvorenu raspravu oko ovlasti predsjednika Republike. Postavljalo se pitanje izbora predsjednika, da li je riječ o izboru unutar parlamenta ili neposrednim biranjem kao što je to slučaj do sada. Pitanja ovlasti i suradnje sa predstavnicima vlade, osnaživanje parlamentarizma,
ovo što i vi kao kroničari ovoga što se događa u Saboru možete i sami kao mediji posvjedočiti, je doista najniža moguća razina, ja bih rekao, poštovanja i ugleda koji ima parlament i saborski zastupnici i činjenice da smo umjesto prezidencijalnog sustava kojeg smo imali 90. godina dobili kancelarski, koji je devalvirao u značajnoj mjeri ulogu Hrvatskog sabora kao najvišeg predstavničkog tijela. Naravno, tu je i pitanje reforme pravosuđa, koje je problematično i za koje vidimo da nema zapravo pravoga rješenja, kako spojiti dvije važne komponente ili svrhe, kad je riječ o pravosuđu, očuvanja autonomije pravosudnog sustava i druge strane mogućnosti da se intervenira u njegovu efikasnost. Naravno, tu je pitanje Ustavnog suda, njegove ustavne pozicije, načina izbora ustavnih sudaca itd. Dakle, sva ova pitanja željeli bismo vidjeti kao teme za razgovor, za raspravu, široku raspravu i za redefiniranje, ukoliko se to ocjeni potrebnim, u Hrvatskom ustavu. Cilj je da dobijemo jednu uređenu državu, državu po mjeri njenih građana, državu koja će služiti svojim građanima, a ne biti njezin obstruktor ili onaj tko prikraćuje ili ne omogućava punu zaštitu prava građana zbog kojih država i postoji. Evo, to je smisao naše inicijative, dakle, ići ćemo sa zaključkom u tom smislu prema Hrvatskom saboru.